Pozdrav, u ovom tutorialu ću vam pokazati kako možete uploadati slike na internet i da ih niko ne može vidjeti. Znači, evo sajt za slike.com. Ovdje odaberite slike i odaberite neku, sad ću ja naći, evo na primjer ovu, i ovdje započni upload. Sad čekate da se prenese. Znači, sajt je veoma dobar, možete neograničeno unijeti slika, besplatno se registrujete, znači nema neke, evo vamo dole dozvoljeni datoteke, znači sve vrste slika. Evo samo malo, sad će, ovdje imate linkove slike ako hoćete nekom poslati. Znači, evo ja ću sad, znači ovdje se možete registrirati, unesete korisničko ime, lozinku, e-mail, tu je to, ja ću se logirati. Idete ovdje galerija. Znači možete praviti albume slika. Evo vidite ovdje album i napravite novi. Naprimjer ja ću nići ovaj album. Ga učita. Vidite, znači u novom albumu nove slike. I niko ih ne možete vidjeti ako niste nigdje postavili link. To je to, hvala što ste gledali. Pozdrav do sljedećeg tutoriala.